Gospodarska politika ne vodi se u skrivenim uredima, daleko od stručne, šire javnosti, nego na način da se uključe svi dionici. Hrvatskoj je potreban novi model gospodarskog rasta, a ne ideološke svađe i podjele. Svima je jasno da aktualna vlada nema ni plana, ni programa, nema rješenja za izlazak zemlje iz krize, dapače svojim i pogrešnim potezima produbila krizu i pomalo se toj krizi ne nazire kraj. Ja sam duboko uvjeren da zaustavljanje gospodarskog zaustavljanja ne može se ostvariti političkim nadmudrivanjima, ma koliko ona vješta bila. Put je traženje ekonomskih rješenja, ma koliko ona bolna bila. Nema investicija, nema projekata, nema povoljnog poduzetničkog okruženja, izostale su strukturne reforme, ne koriste se bespovratna europska sredstva. Republika Hrvatska je naime od 1. srpnja 2013. u europski proračun uplatila više od 1,6 milijardi kuna. A od 450 milijuna eura koje su nam odobrene iz europskih fondova za prvih pola godine članstva nismo iskoristili ništa. Politika nije samo igra preraspodjele onoga što je stvoreno. Politika i gospodarstvo su duboko integrirani i mudra politika je ona politika koja stvara dovoljno prostora da to gospodarstvo naraste i da kolač koji se dijeli bude veći. Mi moramo stvarati uvjete za smanjivanje opterećenja gospodarstva od strane države. Nikad od države nismo tražili pomoć, bili su sretni kad nas nisu dirali. Pametna država mora se truditi da poduzetnici čim više zarade, da mogu pobrati čim više poreza. Političare zanima mala nezaposlenost, u biti je to njihova glavna ekonomska, odnosno makroekonomska varijabla, doduše oni ponekad kreću krivo, to je na repu, ali njih to zapravo vodi i formulira njihovu politiku. I to je ono gdje zapravo privatni sektor i politika se sreću, u zapošljavanju, to jedino zapravo politiku u biti zanima. Znači, ogroman gubitak radnih mjesta se bio dogodio tamo gdje nisu ni trebala postojati. A to je građevina i to je trgovina. Vlade i institucije države se bave, kad je u pitanju gospodarstvo, kako raspodijeliti sredstva, a ne kako stvoriti. I tu počima geneza problema. Svijet stoji daleko bolje nego ikada. Ali mi još uvijek, da se ne bi morali sami mijenjati, govorimo o svjetskoj krizi koja nas vuče ne znam kamo. Isto tako naporučuju znanstvenici iz AMAK udruge da je gotovo 50.000 Hrvata u inozemstvu s doktoratom znanosti ili znanstvenim statusom. Dakle, to je potencijal, to je snaga. Stvar je samo u odluci i shvaćanju razine problema. Shvati li Hrvatska sutra da bez svog iseljenog stanovništva koji je izvan zemlje neće moći između ostalog zaustaviti demografsko izumiranje, a isto tako neće baš jednostavno ni podići gospodarsku razinu o kojoj mi danas poprilično pričamo. Dosadašnje politike i sadašnja politika inzistira da se mijenjaju drugi, da se mijenjaju poduzetnici, da se mijenjaju građani,
stručnjaci, mi inzistiramo na mijenjanju javnog sektora. I najvažniji elementi našega gospodarskog programa, ako se tako mogu izraziti, i našega promišljanja i priprema za ostvarivanje one plave linije hrvatske budućnosti temelje se na 3 stupa. Prvi korak je u tome da država prestane smetati privatno poduzetništvo, privatnoj inicijativi, dakle i obrtnicima. Puno puta smo govorili, upravo je to taj čin podrške prema poduzetnicima i obrtnicima, a to je da je neprimjereno, posebno nakon 5 godina krize, da ovi najmanji moraju plaćati PDV odmah i financirati zapravo onako nakon 5 godina krize preskupu državu. Mislimo da hrvatsko iseljeništvo, ali na sasvim novim osnovama, ima što za ponuditi Hrvatskoj, prije svega zbog toga što raspolaže vještinama, kontaktima u cijelom svijetu koji su za našu neveliku zemlju izuzetno bitni. Govorimo o 3 stupa, o uravnoteženju proračuna koji potiče rast, o jačanju konkurentnosti izvoza i poboljšanja privlačnosti Hrvatske za ulaganja i govorimo o 3. stupu koji govori o ulaganjima i projektima.